Dobar dan, moje ime Antonio, nalazimo se u restoranu Catering Srmaš. Pripremit ćemo jelo pod nazivom pohani sladoled a la Srmaš. Sada ćemo pripremiti biskvit kojim ćemo panirati sladoled. Odvojimo bjelanjke od žumanjaka. Evo, dodaje se prstohvat soli za bolji snijeg. I miksamo dok ne postane snijeg. Sad idu žumanjci. Stavimo 4 žlice šećera. I miješamo dok ne dobijemo kremu. Dodajemo bjelanjak u žutanjke. Izmiješamo. Dodajemo 4 žlice oštrog brašna. Dobro izmiješamo. Sada kremu stavimo u mlin za pečenje. Mlin je pobrašnjen, da se biskvit ne zalijepi. Biskvit još malo poravnamo i stavimo na pečenje. 150 stupnjeva. Evo, biskvit je gotov. Biskvit smo ohladili i sada ga izmrvimo. Sladoled stavljamo u zdjelu. Radimo kuglu sad od sladoleda, koju ćemo poslije valjati u biskvit. Nakon paniranja kugle od sladoleda stavljamo u zamrzivač da se ohlade. Sada radimo tekuće tijesto u koje ćemo stavljati kugle panirane. Stavljamo jaja, šećer, brašno, mlijeko, malo vanilin šećera, malo limunovog soka. Sad stavljamo sastojke i radimo tekuće tijesto. Stavljamo jednu žlicu šećera. Isključujemo. Kada smo istukli jaja, dodajemo mlijeko. Dodajemo brašno. Malo vanilin šećera. I malo limunovog soka. Sada izmiješamo smjesu.
Evo, smjesa mora biti malo gušća za paniranje. To je to, smjesa je za paniranje gotova. Sada pripremimo ulje za prženje. Dok se ulje ugrijava, stavljamo hladanj i na hladanj stavljamo papir da se upije višak masnoće. Sa ubodnim termometrom probavamo temperaturu. Mora biti oko 160 Celzijevih stupnjeva. Evo, sladoled se dovoljno ohladio. Sada ga stavljamo u smjesu. Ulje se dovoljno ugrijalo i sada spuštamo lagano u ulje. Sad kad je gotovo, ugasimo plamen i stavljamo na papir. Sladoled stavljamo u čašicu za posluživanje. Stavljamo gore med. Sada upalimo plamenik i stavljamo ugrijati brendi. Alkohol se opalio, sada prelijemo preko sladoleda. Desertno jelo, sladoled a la Sermaš je pripremljeno.